Kako da se nisi odlučio za kineziologiju kad si već u srednjoj, ajmo reći, krenuo sa bildanjem? Ne znam, ipak sam uvijek mi je prvenstvena stvar bila neka matematika, fizika, programiranje, pa mi je završio sam MIOC u Zadru i onda mi je logičan slijed bio upisivanje FER-a. Smatrao sam isto tako ako bi pisao kineziologiju da bi dosta bio raštrkan na ostale sportove i ne bi mogao baš primaran fokus stavljati na powerlifting. Pa da, to u biti je, slažem se s tom, zato što kineziologija primarno se obrazujemo za profesora tjelesne zdravstvene kulture. Ti tek na 4. godini normalno biraš usmjerenje, gdje imaš neki fitness, imaš kondicijsku pripremu, biti powerlifting, normalno ne postoji usmjerenje uopće, da sad ti možeš smjeriti i općenito nije da sad baš na kineziologiji se uči previše o takvim, uči se normalno kroz kondicijsku pripremu, kroz fitness, ali nije sad da možeš toliko specijalizirati u jednom području, naravno. To sve kroz svoju daljnju edukaciju možeš, naravno, ali nije sad da možeš specijalizirati se toliko za... A isto moram reći tada već 47 nisam da sam sad bio toliko tam je powerlifting bio dio života, ali nije kao i sada da mi da sam ja sam morao, sam gotovo čitav svoj život izgradio kroz powerlifting i dosta i poznanstava sam dobio kroz ovaj sport i što me utjecalo na moju karijeru isto programera i sve to što možda čudno, ali kroz sport i sve to upoznate druge ljude. Ali tada nisam mislio da će mi fitness biti nešto kao primaran izvor čime će zarade i čime ću se baviti u životu, jer sam tada dosta mislio da će mi sport biti neka uživancija. Ali mislim, ja sam 2018. godine završio sportsko učilište kao formalna obrazovanje za powerlifting trenera. Mislim, naravno, nije da sam ja imali smo neke 8 predmeta. To je vikendima, ali tako, koliko? Pola godine, znači svaki vikend. Da, ništa pametno. Mislim, jedina stvar što je u tome bila pamet, što smo imali kao neki powerlifting specijalizacije, gdje je došao jedan trener iz Njemačke, to smo bili u Virovitici, nas, ta prva generacija powerlifting trener, nas 10, gdje je čovjek držao seminar baš powerlifting 5 dana, to je jedno što mora da ovako korisno bilo, a sada, mislim, ove ostale stvari nije da se baš nešto bile ekstra. Ali eto, to mi je čisto trebalo zato jer trebalo je kao svaki powerlifting klub je morao imati powerlifting trener da bi Hrvatski powerlifting savez bio primjen u punopravno članstvo u Hrvatskom olimpijskom odboru, prije toga smo bili samo pridruženi. Pa trebali smo imati kao powerlifting trenera.